Hvala vam lijepa što ste i ove godine došli na evo četvrti po redu talent show i donatorsku večer srcem za srce u organizaciji Saveza društava distrofičara Hrvatske pod pokroviteljstvom gradonačelnika grada Zagreba Milana Mandića. Jedan aplauz za nas. Ja sam Sonja i imam čast voditi vas i ove večeri kao i prošle godine ovom prekrasnom manifestacijom u kojoj će osobe sa mišićnom distrofijom pokazati svoje talente. I to kroz glazbu, poeziju, prozu, glumu, dizajn,
grafiku i slikarstvo. Tradicionalno ćemo modnom revijom predstaviti članice foruma mladih iz Saveza društava iz Kraljevine Hrvatske. Eto, drago nam je što ste se i vi još jednom odazvali ovom fantastičnom skupu i pružili potporu radu Saveza društava distrofičara u ovoj prilici radi kupovine dizalice koje unapređuju kvalitetu življenja oboljenih i olakšavaju rad osobnim asistentima, obiteljima i ostalim pomagačima. I sad molim jedan aplauz za asistente i pomagače. Posebno veseli što ćete u ovoj večerašnjoj prigodi poduprijeti talente osoba koje dolaze s raznih strana Rijeke naše, iz Suhopolja, Gornje Jesenja, Kaštela, Požege, Splita, Pule, Rijeke i naravno Zagreba. Hvala lijepa, ako je Sonja ovako vesela što vodi ovaj program, ja sam danas, rekao bih, najsretnija predsjednica jednog saveza u Republici Hrvatskoj, a možda i šire. Upravo smo završili rad našeg predsjedništva, naše skupštine, koji su protekli u onom ozračju kako se može samo sanjati, a sada smo došli ovdje da dosanjamo taj san. Hvala vam lijepa što ste se svi pridružili, hvala vam lijepa što razumijete ove potrebe, ali vam hvala i na tome što ste došli vidjeti da mi se borimo da osobe s mišićnom distrofijom i ostale osobe s invaliditetom izjednače svoje mogućnosti. A večeras ćete vidjeti da one imaju jednake mogućnosti, samo da još uvijek nismo srušili barijere u našim glavama i smatramo one koje drugačije hodaju, koji drugačije govore, koji drugačije izgledaju, da je to nešto što je različito, da je to nešto što je manje vrijedno, ali vidjet ćete koliko talenta se krije u ovim predivnim djevojkama, u ovom našem pjevaču koji će nas večeras malo zapaliti, u djevojci čije ćete slike vidjeti, a slika u ustima i ne može se uopće pokrenuti, u djevojkama koje će izgovoriti nešto što možda i za nečije uši ovdje neće biti baš tako zgodno, a govori se o ženi kao biću koja je u svakom trenutku na neki način izložena nasilju daleko više nego muškarci. Pozdravljam vas sve, jako mi je drago što su ovdje u prvom redu naši predstavnici Udruga osoba s invaliditetom, naše osobe s mišićnom distrofijom, ali onda naši prijatelji, dragi koji nas evo prate sve ove godine, njihovi roditelji, institucije koji su uz nas svake godine i Centar za profesionalnu rehabilitaciju Zagreb i Mali dom i institucija koja nas medicinski podržava, recite mi, pomozite mi, EMPO, zove se Vi Euro ili nešto. Eurofarm, isto tako naš URIHO koji je sa nama u svakom trenutku na bilo kojem skupu. Dobro došli ovdje, nećemo govoriti jer mi nismo ovdje one zvijezde koje treba gledati, nego ovi ljudi koji su pripremili ovo. Želim vam ugodno večer, želim da se lijepo zabavimo, da se družimo i naravno pozivam vas da sljedeće godine opet budemo zajedno, da vi koji ste doveli svoje prijatelje, dovedete i još više prijatelja i na neki način da napravimo ovo kultnim zbivanjem sa kojim ćemo prikupljati ova sredstva, ali ono što je još važnije, pomoći osobama s mišićnom distrofijom da pokažu svoje talente, da svijet vidi da ti talenti uistinu postoje. Hvala vam. Sonja, dakle, dobro neće svima. Pozdravit ću od svime gradonačelnika, on ima zaista opravdan razlog što nije došao, jer ima rođendan. Meni je pripala čast, iako mi je žao što neću dugo biti, da vas sve pozdravim u njegovo ime, u njegovu i njegovih suradnika, prije svega ureda iz kojeg ja dolazim, Ured za socijalnu zaštitu i osobe s invaliditetom, pročelnica, evo tu je jedan kolega sa mnom koji će ostati. Dakle, mi smo ti koji
smo nekakva veza između gradonačelnika i vas, a vama ne treba veza, imamo tu Nikolu Maloga kojeg nisam dugo vidjela i sad sam evo sretna da ga vidim, puno prijatelja i kolega i ja samo mogu reći srce je mišić, dakle to je meni najljepša i najbolja istina i ja mislim da vi samo s tim trebate ići, srce je mišić, vaše srce je nešto što treba nuditi svima koji se bave onim društvenim djelatnostima, jer to je zapravo suština vašeg uspjeha. Roditelji koji su ovdje su ti koji su srcem jako puno postigli i motivirali sve nas koji smo profesionalci u ovome, a rekla bi da smo i prijatelji i više kupili smo tu granicu između profesionalnog i prijateljstva, pa to je zapravo svrha. Dakle, ja želim da danas uživamo svi skupa, vi ćete malo duže od mene, ali sigurna sam da umjetnici koji budu večeras pokazali sve što mogu, da će nas jako razgaliti i nemojte baš svu vodu popiti nešto vada i vina. Evo, lijepo vas pozdravljam i uživajte. Dobro večer, ja vas najsrdačnije pozdravljam. Najprije u ime ravnatelja ustanove Ulrifo, gospodina Bržajića, koji nije mogao biti ovdje, ali kasnije postoji mogućnost da se i pridruže. Naravno, onda i u svoje osobno ime, meni je izuzetna čast da sam večeras opet ovdje, ne znam koja je to godina po redu, osim da vaša predsjednica ne dozvoljava da se ovdje ne bude, tako da ja uvijek nastojim svoje obaveze nekako raditi i biti ovdje s vama. Ja vjerujem da će se novac prikupiti i moram vam reći da ste vi natjerali i mene na razmišljanje, vaša udruga i vaš savez na to da bi bilo dobro da se takve dizalice stave u pravilnik ortopedskih pomagala kako bi one najteže osobe s invaliditetom mogle dobiti malo preranosti pjesma. Još nisam rekla, ali se ješala. Dakle, ja sam pokrenula postupak da se dizalica stavi pravo. Postupak malo duže traje, ali ja vjerujem da kroz neki, neću reći mjesec, ali kroz godinu dana, to bi moglo biti realizirano. Evo, ja vjerujem, ako budem trebala, tražit ću vašu pomoć i ja vjerujem da je Marica ta koja će dati sve podatke o članovima vaše udruge i vašeg saveza, ukoliko bi je trebalo, da doista postignemo to da svako može, kome je potrebno, dobiti izrazu. O talentima koji ćemo vidjeti večeras, ja bih mogla samo reći drago mi da ću vidjeti i čuti po ne znam koji put. To su ljudi koji su zavrijedili da im plješćemo i večeras, kao i svake godine i nekim drugim prigodama. Mene veseli kad vidim da osobe s invaliditetom stižu tako daleko. Neki će braniti vaše prava i naša prava tamo gdje ja sjedim, neko će jednog dana i mene mora naslijediti, probajte razmišljati o tome, možda netko i od vas, a neki glazbom, neki slikanjem, sve su to vrijednosti koje trebamo mi prije svega, mi sami podržavati. Ono što kratko još želim reći, a to je da evo, ravnatelj Ulrifa me zamolio da 2.12. svi budete u Bezinskom. Znate da obilježavamo
Dan publika i Međunarodni dan osoba s invaliditetom. I evo, najavit ću sada da ove godine se premijer, ajmo tako reći, spušta k nama, doći će k nama, kako je to Marica već organizirala. 3.12. premijer će se družiti s nama i moći ćete ga pitati što god želite, on i njegovi suradnici, nekoliko ministara, odgovarat će na vaša pitanja. U 10 sati Otok Internacional. Odlučila je Marica ove godine tako i njeni suradnici, mislim da je dobro da ove godine ne idemo u vladu, već da premijer dođe među nas. To je jako dobro i ono što vam još želim ovdje reći, a to je da vrlo vjerojatno će predstavnike zajednice Saveza primiti i predsjednica Republike, to je dugo očekivani sastanak. Ja sam prije 2 dana dobila naznaku da bi to moglo biti vrlo skoro, jer da to možda već i sljedeći tjedan. Tako da, evo, puno je aktivnosti do Međunarodnog dana osoba s invaliditetom. Ja vjerujem da ćemo se svi vidjeti taj dan. One koje neću vidjeti, želim da dostojno obilježite taj dan u svojim sredinama, jer i to nam je jako potrebno. Nije bitno da samo mi u Zagrebu govorimo, ukazujemo, nego i vi u svojim lokalnim zajednicama. A one koje neću vidjeti do kraja ove godine, želim svima, posebno njima, sretan Božić i uspješnu sljedeću narednu godinu u kojoj ćemo imati jako puno. Očekujem da ćete svi biti tu, da zajedno učinimo puno. Ja vjerujem puno, za nas će to biti puno. Hrvatska od 1. siječnja predsjeda Europskom unijom. Bit će puno posla i za nas. Budite na to pripravni, bit ćete pozivani, organizirat će se i konferencije. Dakle, osobe s invaliditetom bit će u fokusu i ove vlade, kao što su bile i do sada, sada još i dodatno. Tako da vjerujem da smo svi na to spremni. Zečki, sa slikama Marije i Kristine Božičević. Marija je prijete. Završila je srednju školu grafičkog tehničara u Zagrebu u Centru za odgoj i obrazovanje Dubrava. Od rođenja boluje od artrotipoze, te u potpunosti nepokretna. Piše i crta, te se služi osobnim računalom pomoću ustiju. Pogledajte koje ljubote uspjela napraviti. Pomoću ustiju. Slikarstvom se susrela još kao dijete, a najviše voli slikati još jedno. A najviše voli slikati mrtvu prirodu i motive raznove cvijeća. Omiljene tehnike su joj akvarel, tempera i akril na platno. Od 2006. godine stipendistica je Međunarodne udruge umjetnika koje slikaju ustima i nogama. Njezini radovi predstavljeni su na raznim izložbama i na raznim manifestacijama u državi. Velikim pljeskom pozdravimo radni okrug Marije Kristine Stela Franić. Stela Franić. Od rođenja ovo je od spinalne mišićne atrofije. Djetinjstvo i veliki dio svoje mladosti do 21. godine živjela je obitelj u Vinkovcima, gdje je završila osnovnu školu i opću gimnaziju. Nakon toga obitelj seli u Zagreb, gdje je Stela kao osoba s invaliditetom ima veće mogućnosti, naravno, za ostavljanje i vođenje aktivnijeg i njenih.
dugačkog života. Zabavljaju gledanje melodramatičnih serija, beskonačno lutanje u web shopovima. Sljedeća djevojka je Brigita Perković, ima 26 godina, živi u Suhopolju, članica je udruge distrofičara Virovitica, koja pruža uslugu osobne asistencije, aktivna je u Odboru mladih Saveza udruga distrofičara i sudjeluje na ljetnim kampovima. Studentica je programsko inženjerstvo. Odobrenjenje je u obitelji prijateljima i pjesme, opuštajući se u svim ili dobru knjigu. Najviše voli duge šetnje i razgovore. Njezina prva objavljena pjesma pod nazivom Na njenom vratu tetovaže nalazi se u međunarodnoj zbirci ljubavne poezije Valentinovo 2013. Omiljeni Brigitin citat je Meni je ipak najdraži početak. Raspolažem s još milijun nježnih i bezobraznih podataka naše mladosti koja nas pred vlastitim očima vara i krade i napušta. To su riječi Marsana Dedića. A tko je ovo? Dečki žure, pa ja ne stignem čitati kako oni brzo stižu. Dakle, ovo je Ana Zolić, koja ima 17 godina, živi u Kaštelima, znači jer kroz druženja osnažuje sebe, ali i druge. Trenutno je maturantica jezične gimnazije. Sada pozivam Martinu Šoštarić. Martina Šoštarić živi u Zagorju, u mjestu Gornje Jesenje. Rođena je 26. prosinca, dakle na Štepanje, Martina. U 8. razredu roditelji i učiteljica primijetili su da ima nešto teže pokrete tijela, odlazak liječniku, bila je potrebna da boluje od mišićne distrofije. Bio je to tada veliki šok za roditelje, a samo nije shvaćalo kako je dijagnoza riječ i na koji će način promijeniti život. Završila je opću gimnaziju u Krapini, družeći se s članovima društva distrofičara Zagreb i udruge distrofičara Krapine, učlanjenjem SOI, mrežu žena s invaliditetom, prihvatila je svoj invaliditet, ojačila samopouzdanje, zaljubila se, a odabrala je za ovu prigodu stih Život je kao knjiga, ne možeš promijeniti stranice koje su već napisane, ali uvijek možeš započeti novo poglavlje, uživati u životu i ispuniti ga prelijepim uspomenama, kako će i ova današnja revija biti jedna jako lijepa uspomena. Martina Šoštarić. Sada molimo Mirjanu Janžek da iziđe na pistu. Mirjana Janžek živi u malom prelijepom mjestu u Gornjem Jesenju, nedaleko od Krapine. U njenom djetinjstvu, u ranom djetinjstvu oboljela je od mišićne distrofije. No, to ju nije spriječilo da od života uzme najbolje što je nudio. Za sebe kaže da je aktivna osoba uvijek spremna na nove izazove i na postavljanje novih ciljeva. Kroz život su je pratile razne nedaće, neprilike, ali ona pamti samo prilike, pa se tako već kao srednjoškolka počela baviti glumom, plesom, u policijima, pjevanjem i pisanjem za školske novine. Od 2007. godine uspješno volonterski obavlja funkciju predsjednice udruge distrofičara Krapina s iznimno zapaženim rezultatima. Prijatelji, dečko i obitelji su joj važna karika i veliki oslonac u životu, često je sama sebe iznenadi ostvarivši nešto više od očekivanog. Živi, kaže, ispunjen, veseo život, ne postavlja si granice, samo nove ciljeve. Mirjana Janžek. Nama je večeras prvi puta Helena Čiško. Helena Čiško ima 12 godina, živi u Blacku.
to je malo mjesto pokraj grada Pleternice. Ide u 5. razred osnovne škole, Fraka je Ačića u Pleternici, voli biti kreativna, voli ilustrirati. Sanio je jednog dana otići u Pariz. I to ćemo sigurno se dostaviti. Najdraža životinja je mačka. Voli prirodu, knjige, putovanja, također voli druženja sa svojim prijateljima. U okviru foruma mladih Saveza društava distrofičara s kojima provodi vrijeme u Rovinju. U slobodno vrijeme se druži s prijateljicama, najdraži citat joj je: ništa nije nemoguće, za nemoguće treba samo malo više vremena. Helena Čiško. Sljedeća djevojka dolazi iz Pule, Melisa Osmanović. Melisa ima 26 godina, rođena je na sam Badnjak, dakle 24. da uskoro će biti rođendan. Završila je srednju ekonomsku školu. Kako nam priznaje, jedna od njezinih najvećih strasti su putovanja. Do sada je puno putovala po Evropi i svijetu, pa je tako bila i u Dubaju, i u Hong Kongu, i u Liverpoolu. Već 7 godina nosi naslov najbolje bočarice za osobe s invaliditetom u Hrvatskoj. Velika ljubav je španjolski jezik i latino glazba. Imamo kad latino dalje. Aha, latino glazba je, kaže, puno pomaže, kako sama kaže, odvede je u neki bolji svijet u kojem je sve dopušteno, a vrati ju još snažniju. Strastvena ljubiteljica telenovela i jedan od najvećih snova joj je posjetiti Meksiko. Hoćemo, hoćemo. Ima položen vozački ispit, vozi svoj prvi automobil. Jedna od njezinih najvećih motivacijskih rečenica je: život nije ono što se događa, nego kako ti gledaš na ono što se događa. Ali ima jednu manu, priznaje. Mana, evo, to je rijetko priznanje, je nestrpljivost. Samo ti budi nestrpljiva. Melisa Osmanović. Prvi puta na Vodnoj reviji sudjeluje mlada Laura Bejić. Laura Bejić je učenica 7. razreda osnovne škole u Zagrebu. Aktivno se bavi glumom u Zagrebačkom kazalištu mladih, sudjeluje u školskom debatnom klubu, pjeva u školskom zboru, te polazi dodatnu nastavu i s njoj dva omiljena predmeta hrvatskog jezika, matematika. Također je od onih koja se pridružila forumu mladih Saveza društva distrofičara Hrvatske, i vrijeme je provedeno u Rovinju, za nju predstavlja veliku radost. U slobodno vrijeme voli se družiti s prijateljima, gledati serije na Netflixu. Sad je nova sezona Crowna, jeste primijetim, da, to ćemo morati zajedno pogledati. I čitati Harrya Pottera, vlasnica je terapijskog psa Fletice. Laura Bejić. Rudnik ima 20 godina, rođena u Zagrebu. Studentica je prve godine socijalnog rada Sveučilišta u Zagrebu. U slobodno vrijeme voli čitati i bavi se svojim novo otvorenim YouTube kanalom i Instagram profilom. Moj YouTube kanal isto je napisala da ćemo se pitati. A sad vidim, to je pod nazivom Svijet pozitive. To je YouTube, tako, Svijet pozitive, podražit ćemo ga. Pražit ćemo i u ruku. Glavna joj je motivacija pomoći ljudima, te u budućnosti želi raditi s mladima i djecom. Voli pisati. Jedan od omiljenih citata je: im vrijedi, ti ćeš sam,
kada u ideale svoje počneš sumnjati. Iva Rukić. Je Katarina Strunjak. Katarina Strunjak ima 21 godinu, živi u Zagrebu i studentica je treće godine Pravnog fakulteta u Zagrebu. Najmlađa je članica predsjedništva Društva Tropičara Zagreb. Sportašica, bavi se boćanjem za osobe s invaliditetom, u kojem je ove godine državna prvakinja. U slobodno vrijeme se druži s prijateljima, provodi vrijeme s obitelji, najveća potpora je majka, nastoji uživati u životu, a mišićna distrofija naučila je cijeniti male stvari. Vidjeti predsjednicu saveza da dođe, da ih sve poljubi, da im uruči prigodne darove, zahvalnice. Jan Bolić je riječki pisac koji boluje od progresivne bolesti spinalne mišićne atrofije tipa 2. Zbog te bolesti ne može pomaknuti gotovo ni jedan dio tijela, no i dalje bez obzira na progresiju bolesti uspijeva pisati i to sa 2 prsta koja još uvijek može micati i s njima stvarati književna djela. Do sada je objavio 3 knjige. Zbirku poezije Trenuci 2016. Zbirku poezije i proznih zapisa Može biti lijepo 2017. I kriminalistički roman Težina stvarnosti 2018. koji je ove godine objavljen i u drugom izdanju. Aktivan je na društvenim mrežama gdje redovito objavljuje svoje pjesme, priče, citate, te se rado druži sa svojim čitateljima, prijateljima, pratiteljima. Mijenjati se s tobom. Kad bih bar na trenutak mogao mijenjati se s tobom ponekad. Na trenutak vidjeti kako je netko drugi biti. Da nauživam se u odmorima i u svojim malim radostima. Mozak sa strane staviti i na brige svoje zaboraviti. Da izađem iz sebe i zamijenim se za tebe. Ali samo na trenutak. Da odmorim se od sebe ponekad. Zahvali se sadašnjosti. Zahvali se sadašnjosti na trenutku u kojem si sad. Uživaj u njemu. Sanjaj, imaj svoj san.
ponekad je dobro izgubiti se i sadašnjosti, ali i razmišljaj o lijepim trenucima, razmišljaj o ljubavi. Udahni duboko, proživi trenutke duboko, kao i taj tvoj udisaj. Neka on ostane u srcu zapisan, kao tintom zapisan, da se ne može izbrisati. Nemoj ih zaboraviti, gledaj ljudsku nutrinu, gledaj čovjeka srcem i dušom, upoznaj njegovu unutrašnjost. Nije važno kako izgleda čovjekova vanština, kakvu odjeću nosi, nauči ga srcem gledati i stvaraj iskrene trenutke. Uživaj u lijepim trenucima. Trenuci su tvoj život. Podijeli ih s onim koga voliš. Voli ljude, a pogotovo svoj život. Budi zahvalan tomu, životu i lijepim trenucima, te ljubavi koju posjeduješ. A sada ćemo vidjeti jedan dio predstave, čuti i također dio predstave za koju ste sigurno svi čuli. Zove se Vaginini monolozi. Eve Ensler. To je zapravo pokret Vaginini monolozi koji se jednog dana u godini u cijelom svijetu održava, pa tako i u Zagrebu već godinama, u izvedbi Mirjane Janžek i Martine Šoštarić. Distrofija je po progresivne naravi koja tvrdoglavo veže uz kolica, upornima nije prepreka za dramsko izražavanje, a utočena se uvjeriti upravo dvije Zagorke, Mirjana Janžek i Martina Šoštarić. Vaginu, a ne voljeti dlačice. A mnogi ljudi ne vole dlačice. Moj prvi i jedini muž, na primjer, on je dlačice mrzio. Stalno je govorio da je to neuredno i nečisto, pa me nagovorio da se obrijem. Da obrijem vaginu, izgledala mi je nekako iskupčena i potpuno razboličena, kao u djevojčici. Njega je to raspomenilo. A kad smo vodili ljubav, moja vagina se osjećala vjerojatno onako kako se osjećaju vrata. Godilo mi je kad ih potrljam, ali me i boljelo. Kao kad se češeš tamo i te lupo komarec. Kao da je došlo do upale. Izbile su mi neugodne crvene kvržice. Nisam je više htjela vrijati. A onda me moj muž prevario. Kupa smo otišli u bračno savjetovalište, a on je rekao da se šeri sa strane jer da ga ja ne želim spolno zadovoljiti. A ja samo nisam htjela vrijeti vaginu. Savjetnica me pitala zašto ne bi ugodila mužu. Ja sam joj rekla da mislim da je to perverzno. Onaj čas kad dolje više nisam imala dlačice, bilo mi je kao da sam mala i nisam mogla govoriti drugačije nego dječjim glasićem. A i sva mi je koža bila nadražena, tako da mi ni cinkova mas nije pomogla. Onda sam ja pitala nju, a hoće li se on, ako ja obrijem vaginu, prestati ševiti sa strane, jeste li već imali takve slučaje? A ona je rekla da pitanja ometaju čitav proces. I nije bilo druge nego da se opet obrijem vaginu. Terapeutkinja je bila sigurna da je to jako dobro za početak. Ovaj put, kad smo došli kući, on se dao na posao da mi on obrije vaginu. To mu je došlo kao neki dodatak, neka nagrada što smo uopće išli na terapiju. Nekoliko me puta posjekao, pa je u kadi bilo i malo krvi. Nije čak ni primijetio jer je bio uzbuđen što me prije. A onda poslije, kad se pritisnuo uz mene, osjetila sam se kako me onako šiljak i oštar bode po cijeloj mojoj goloj iskupčanoj vagini. Jer nije bilo zaštite, jer nije bilo povrća. Tada sam shvatila da su dlačice tu zbog jednog razloga. One su kao list oko cvijeta, kao travnjak oko kuće. Da bi se voljela vagina, treba voljeti dlačice. Ne mogu se ubrati samo oni dijelovi koje hoćeš. I da, moj se muž nikada nije prestao šeliti okolo.
Marin Govorko. Marin ima 11 godina. Dolazi iz Splita. Ide u peti razred osnovne škole, Kraljice Jelene u Solinu. Marin kaže, ova moja dijagnoza, spinalna mišićna atrofija, jako zločesta je tvrdoglava, ali ja se trudim biti tvrdoglaviji od nje. Zato slobodno vrijeme provodim igrajući se s prijateljima, puno plinam, sviram gitaru, pjevam. Životni moto, kad ti je teško, nikad ne odustaj i uvijek navijaj za Hajduka. Marin je također sudionik ljetnog kampa Saveza društava distrofičara Hrvatske, na kojem je sve sudionike oduševio svojim vještinama u moru. Marin Govorko izvešće nam, a što drugo nego Petra Grašu, ako te pitaju. Marin Govorko. Još su dolani moje noći, moji dani, bili kaj karte razbacani. Dani za pute i minute, žene puste, a desila se onda ti. Sad si lipota, sad si ljubav mog života, lice sreće, prvo, drugo, treće. Kad se ljubav dogodi i kad život pogodi, tu sam ja i tu si ti. Ako te pitaju moja ljubavi, je mali porecije, ima ona svi tu sve. Ako me pitaju moja ljubavi, jer mi fali život od prije, reću nije ga ni bilo. Ljubom mog života, lice sreće, prvo, drugo, treće. Kad se ljubav dogodi, kad život pogodi, tu sam ja i tu si ti. Ako te pitaju moja ljubav, Da. Šta kažemo?
plesaš to? Da, ona čini. Pa jesi ti plesala što si imala? Jeste, vidite. Jeli? A kako ste lijepo plesali, baka je vidjela. Jesi? Da. Jako lijepo. Hoćete vi tu papati ili ćeš ići tamo kod bake papati? Mi sad moramo malo papati. Možeš li malo čitati? Možeš. Kako se zove?